Dragi gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli. Na vrhuncu smo sezone gripe. U prošlom tjednu Županijski zavod za javno zdravstvo bilježi 130 novooboljelih na području Slavonskog Broda i 78 na Novogradiškom. Ukupan broj oboljelih ove sezone je 339. Epidemija ide prema svom vrhuncu, no broj oboljelih znatno je manji nego u istom razdoblju prošle godine. Od početka studenoga potrošeno je 9800 doza cjepiva i trenutno ga više nema na zalihama. I dalje je dominantan tip gripe B posljednje vrijeme i A. Na sreću, od posljedica gripe na području županije nije zabilježen niti jedan smrtni slučaj. Može se očekivati još niz tjedana, jer obično epidemija gripe traje od Božića do Uskrsa. Dakle, pred nama je još niz tjedana gdje će se bilježiti oboljeli od gripe. Nešto ranije ove godine je krenula. Ko se cijepio, se cijepio. Ono opće mjere u smislu izbjegavanja zatvorenih prostora ili mjesta gdje se okupljaju ljudi kao opća, ili provjetravanje prostorija kao opća mjera, su jako slabog efekta. Potrebno je naravno prati ruke i to su sve nekakve opće mjere. Iza nas je gotovo mjesec dana iznad prosječno tople zime. U očekivanju snijega i debelih minusa svakodnevno smo svjedoci bombastičnih naslova u medijima. Tako su brojni jučer pisali o promjeni vremena za vikend, već danas sasvim drugačija priča. Brođani vjeruju prognozama, no ne toliko kao prije. 20 cm snijega za vikend i temperature do minus 15 od ponedjeljka. Jučer na internetskim portalima najava prave zime. Danas nešto drugačija priča, jer meteorolozi kažu stiže promjena vremena, ali nimalo dramatična. Promjena koja je pred nama neće donijeti ništa spektakularno. Nije ni dugotrajna, ni odviše intenzivna. Naime, zadnjih dana na nekim portalima pojavile su se informacije da će doći temperature i do minus 15, da će pasti puno snijega. Međutim, radi se o puno blažoj promjeni. Ona će nastupiti glavninom tijekom petka uz naoblačenje i kišu. Nju će pratiti i hladni i sjeverni vjetar, tako da u petak na večer i u noći na subotu kiša bi mogla prijeći u susnježicu i mokar snijeg. Knjiga Hrvatska zajednica Herceg Bosna i preustroj Bosne i Hercegovine autora Mate Arlovića, koja proučava i istražuje ulogu Hrvatske zajednice Herceg Bosne u cjelokupnosti odnosa koji su prolazili iz bosansko-hercegovačke krize, postupka osamostaljenja i međunarodnog priznanja, te uloge politike Hrvatske i njezinog vodstva prema BiH u takvim okolnostima, predstavljena je sinoć i u Slavonskom Brodu. Arlović je, kaže, nastoje utvrditi i dati doprinos spoznaji je li istinita percepcija o podjeli BiH u kojoj sudjeluje Hrvatska ili se istina sastoji u sasvim drugačijoj njezinoj politici prema susjednim zemljama. Ja isključivo sa znanstveno-stručnog aspekta i sa ustavnog pravnog aspekta zapravo analiziram stanje u Bosni i Hercegovini prilikom osnutka Hrvatske zajednice Herceg Bosne, polazeći od toga i potvrđujući ili osporavajući tezu da li je Republika Hrvatska, osnivanje Hrvatske zajednice Herceg Bosna, zapravo htjela preko nje ostvariti takozvanu veliku hrvatsku politiku prema Bosni i Hercegovini s ciljem da se Hrvatska zajednica Herceg Bosna ustroji kao samostalna država, sutra odvoji od Bosne i Hercegovine, pripoji Hrvatskoj i da stvara veliku Hrvatsku. Ja sam iznio jasne i potpuno nesporne ustavno-pravne dokaze da Republika Hrvatska to nije činila i nema dokaza da je bilo kojom odlukom Hrvatski sabor, a on je jedini nadležan da po Ustavu mijenja hrvatske granice, ili bilo koje drugo državno tijelo donijelo odluke koje bi mogle ići u pravcu cijepanja Bosne i Hercegovine i stvaranja velike Hrvatske, odnosno pripajanja njenog teritorija Republici Hrvatskoj. Premda je još stanka u prvenstvu druge lige Istok, košarkaši Slavonskog Broda 1946 preko tjedna su odigrali odgođenu utakmicu iz devetog kola. Protivnik na parketu dvorane Vijužbio im je Osječki Sokol, protiv kojeg Brođani prema očekivanju nisu imali većih problema. S obzirom da je momčad trenera Norca u sredini prvenstvene ljestvice, dok su Osječani posljednji bez pobjede, u ovom susretu nije bilo dvojbi oko pobjednika. Bez većih poteškoća su brodski košarkaši došli do svoje četvrte pobjede u ovogodišnjem prvenstvu i to sa 82-69. Kod Brođana odličnu utakmicu odigrao Krešimir Bradić, koji je postigao 32 koša.
Dečki su mladi, mlada ekipa koji mi puno trče. Tako da igrali smo mi, ne znam, mislim da smo odigrali momčadski. Tu ima jako puno mjesta za napredak. Ali evo, ja sam zadovoljan večerašnjom predstavom cijele ekipe, evo, ukratko. Do kraja dana umjereno i pretežno oblačno, povremeno s kišom, poslije podne može pasti i malo snijega. Vjetar slab i umjeren, jugozapadni i zapadni, najviša dnevna temperatura danas do 11. Toliko u vijestima, hvala što ste bili s nama, doviđenja.